Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Po naslovu vidite da ću danas pokazati 100 stvari koje možete raditi u samoizolaciji. Pa neću puno duljiti, idemo u video. Možeš napraviti svoju bucket listu. Odraditi sve stvari za online školu. Srediti svoju sobu, srediti ormar, igrati video igrice, usisati kuću, prenkati ukućane. No doš tren, Ivana! Ha! Napraviti kavu, plesati, dosađivati sestre. Snimiti TikTok. Naučiti neki novi jezik. Gracias. Gledati stare fotografije. Oprati ruke. Voziti bicikl. Sunčat se. Napraviti piknik. Beatboxati. Igrati se sa svojim kućnim ljubimcem. Scrollati po Pinterestu. Riješiti neki IQ test. 24 je 48. Probati ući u veš mašinu. Otuširati se. Razgovarati s prijateljem preko video poziva. Poslušati neki podcast. Pokupiti suđe, pjevati, obrisati nepotrebne stvari s mobitela, napraviti još kave, dopisivati se s prijateljima, spavat, dekorirati sobu, online shopping, facetamat s više prijatelja. Čekaj, gdje su ostali? BTV, ja snimam video. Oprati još jedan put ruke. Šminkati se. Svirat gitaru. Svirat flautu. Napravit fotoshooting u kući. Planirati. Pokušat napraviti stoj. Oprat ruke. Jesti. Svirat klavir. Popit nešto žestoko. Probat napraviti špagu. Staviti neku masku za lice. Još spavati. Istraživati po Google mapi. Probati dotaknuti stopala. Žonglirati. Još jesti. Googlat svoje ime. Ošišati se. Mama! Izbrisati neke fotografije s Instagrama. Napraviti avion. Baciti taj avion. Scrollati po YouTube-u. Igrat društvene igre. Ako nikad u životu niste igrali, ali ja sam nam ne zato što znači društvene igre. Pokušat napred zvijezdu. Polizat lakat. Započet s YouTube kanalom. Još spavat. Učit abecedu nazad. U-T-S. R, Q, P, O, N, M, L, K, G. Gledati stožer. Učiti još TikTok plesova. Gledati filmove ili serije. Vježbati.
vježbati pilates, meditirat, kuhat. Napraviti vlastiti party. Oprati još jedan put ruke, čitat knjigu, igrat nogomet. Igrat košarku. Igrat odbojku, spavat na opačke, brojat skale. Napiši sam sebi pismo koje ćeš pročitati za nekoliko godina. Napravi svoju kućicu. Gledaj još filmova i serija. Koju? Nemoguću, nije mogao umrit. Ne. Čitaj stare statuse. Sjedi na mjestu učiteljice. Kad ona me slala srca i... Gledaj izlazak i zalazak sunca. Zaprati me na TikToku. Lajkaj ovaj video i komentiraj što želiš još vidjeti na mom YouTube kanalu. Pritisni se dole gumb, preplati se i zaprati me na mom jednom Instagram profilu i na mojem drugom Instagram profilu. I za kraj opet operi ruke.